klub Hrvatskog naroda danas je održao svoju drugu sjednicu i na ovoj sjednici dosadašnji predsjednik gospodin Ivan Damjanović je podnio ostavku na dužnost i na njegov prijedlog sam izabran za predsjednika kluba Hrvatskog naroda većinom glasova ovoga kluba. I na ovoj sjednici, znači kluba Hrvatskog naroda, razgovarali smo o imenu novog predsjednika Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke. Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine na ovu poziciju predložio je dosadašnjeg predsjednika gospodina Ivana Jelčića. Ovaj prijedlog sam dao na klub Hrvatskog naroda i znači većinom glasova za uz jedan glas protiv prijedlog kluba Hrvatskog naroda predsjednika Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke je kolega Ivan Jelčić. Evo, to je bilo ukratko sa današnje sjednice kluba Hrvatskog naroda. Hvala vam gospodine Kožu, a sad bih pozvao gospodina Miroslava Mitrovića, predsjednika kluba Srpskog naroda, da nam se obrati. Poštovani, kao predsjednik kluba Srpskog naroda, a izabran sam u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, za čemu vas zahvaljujem, još uvijek nemam prijedlog za izbor rukovodstva Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Mitroviću. Kako imamo situaciju da klub Hrvatskog naroda predlaže kandidata, a drugi klub nije, situacija je jasna, da možemo pristupiti donošenju odluke o utvrđivanju kandidata za izbor predsjednika Županije Zapadno-Hercegovačke. Vi već sada imate u vašim materijalima prijedlog odluke kako on izgleda, pa ja otvaram raspravu. Dakle, ponovno imamo problem, ponovno imamo nepoštovanje poslovnika ili neznanje. Članak 172 stavak 3. Ako je predsjednik skupštine kandidat za izbor ili se radi o njegovom razrješenju, sjednicom za vrijeme njegova izbora, odnosno razrješenja, rukovodi jedan od do predsjednika, odnosno zamjenik predsjednika. Vrlo jasno, čitko napisano, dakle, da vi ne možete sada voditi sjednicu. Molim vas, poštujte poslovnik, cijeli dan ga ne poštujete, sve je protiv novog poslovnika, a ja ne znam čime temeljite red na sjednici ako ne poslovniku. Hvala. Ne znam jeste li to pročitao. Znači, rukovodi do izbora novog i starog predsjednika. Šta? Vi ne vodite u sebični izbor. Čitaj. Šta ne? Naravno, da sam. Zdaj su mi kivica promiče. Kolega Vladiću, znači, radi se o specifičnoj situaciji, stoga što je gospodin Jožić rekao, znači, nemoguće neke stvari ispoštivati. Ajde, vi nama dajte prijedlog, ko će voditi sa sjednicu skupštine, to što ti ima čitati. Znači, ko je predsjednik? Nije zamjenik. Iz prethodnog saziva, to je tekač komandat. Znači, ovo je specifična situacija, nemojte praviti cirkus, da završimo postiranje sjednica, imat ćemo 4 godine, barem 100 puta, 100 sjednica za raspravu. Pustimo da se zabere posle, da se zabere radna tijela i da nastavimo radno. Replika Blanić. Uvaženi zaštitniče, ne mogu ja vas pustiti, ja vas ne držim. Dakle, poslovnik imamo, jasno je precizirano sve kako se radi. Ovdje, recimo, znači, ne znači da jesam ili nisam, ali sam možda želio biti kandidat i to mi je onemogućeno. Iz toga razloga ja imam pravo protestirati jer ne radite u skladu poslovnika. Savršeno. Ja želim raditi u skladu poslovnika. Molim? Smo imali klub Hrvatskog naroda. Gospodine uvaženi predsjedniče, pazite, u tehničkom mandatu. Pazite, imali smo sjednicu kluba naroda, ali ni ona nije sazvana u skladu s poslovnikom, jer ponavljam, 7 dana prije je trebalo dostaviti predloge, 3 dana prije je dostavljeni predlog, trebalo doći sastavljeno. Nisu dostavljeni. Šta da vam ja kažem kad nisu dostavljeni? Nam kaže da se radi u skladu s poslovnikom, kad se ne radi.
Procedura je zadovoljena. Jeste li bili danas u Hrvatskoj, da li bili ste, imali kandidata, niste? Kako neće da me imate bila lista? Da li se još neko javlja u ovoj toj? To neko tipuće sve. Još nismo stvira, znači da, na tijelu, kako ste? Sve u klubu Hrvatskog naroda, kako ste bili? Jedini cirkus radi dole vi. Evo da se još javi zastupnik Damjanović. Pozdrav svima, moram se brati. Znači, bio smo na sjednici kluba Hrvatskog naroda nakon prijedloga gospodina Jelića, sada ne raspravljam drugih prijedloga. Pošto ne je bilo, znači bila je većina zastupnika, zaključili smo raspravu i zabrali gospodina Jelića kao prijedlog kluba Hrvatskog naroda za predsjednika skupštine. Samim tim, ova procedura je završena, ovo je samo da potvrdi skupština većinom glasova, jer je tako predviđeno u poslovniku i ustavu. Hvala. Zahvaljujem gospodine Damjanović. Zaključujem raspravu. Budite kožu, izvolite. Hvala lijepo. Evo, pred vama je materijalna odluka. Ovu odluku osniva se povjerenstvo za ustav, poslovnik i zakonodavstvo Skupštine Županije Zapadne Hercegovačke. U povjerenstvo za ustav, poslovnik i zakonodavstvo biraju se Damir Jurišić predsjednik, Zdravko Herceg zamjenik predsjednika, Ivan Jelčić član, Ivana Baršić član, a imenuju se Petar Pišković član, Dario Knezović član i Ivan Landeka član. Evo, otvaram raspravu po pitanju. Koliko vidim, niko se ne javlja. Dajem na glasovanje ko je za, protiv, suzdržan, uz većinu glasova za i dva protiv. Je ova... Ja sam protiv. A dva protiv. Ova odluka je usvojena. Znači, točno, gdje je tvoje prijedlog? Prijedlog odluke o osnivanju odbora za pravo, upravo, ljudska prava, slobode i ravnopravnost spolova, slobodnu kožu. Evo da sad ne čitam svaki put, ovo isto, znači samo ću čitati ovaj članove. Odbor za pravdu, upravu, ljudska prava, slobode i ravnopravnost spolova biraju se Ante Pavlović predsjednik, Bernardica Luburić zamjenik predsjednika, Miroslav Mitrović član, Tomislav Mandić član, a imenuju se Žana Martinović član, Marija Kvesić član i Nikica Tomas član. Otvaram raspravu. Kolega Bandić. Zahvaljujem. Dakle, ja ću sada referirati na ovo na iduće točke. Ima razlog zašto sam izašao baš na ovoj točci. Dakle, želim ovim putem čestitati gospodinu Pavlović, gospodinu Zrinku Čuvalu, gospodinu Željku Dragičeviću, gospođici ili gospođi, ne znam, Mariji Lovrić i gospodinu Zvonku Jurišiću. Dakle, mislim da su i vaši birači, a možda je bolje reći, promatrači, zadovoljni ovim ishodom. Hvala. Hvala i vam. Kako vidi da nema drugih tri? Aha, zastupnik Pavlović. Se obratio ovdje za gospodina, kako se, zaboravio sam prezime. Pušo Panić. Ne znam šta se htio reći ovdje. Sari. Ja sam sjedio tu, ne znam, evo, biračima, ono, mi sad nešto napominjao, ali mi ništa jasno. Ja bih volio da malo obrazložite ovdje. Nema problema. Vi ste mlad dečko, došli ste tek u politiku možda par godina, vidio sam vas gore. Neke magace, janjce, spušate, gore i to, vidio sam. A bi volio ono da kažete, evo, što u čemu je problem? Kakva zapala birača, a šta? Nismo rekao, ja... A rekli ste vi da će birači zahvaliti kako smo izabrani ovdje za predsjednika kluba, to nije mi jasno. Ja želim da raščistimo neke stvari. I sad, hoću da izađete, da kažete zašto spominjete mene uopće ovdje u ovom vašem govoru? E, sam sam to htio reći. Hvala. Replika, Vladić.
ne trebate vi mene pozivati na red, vrlo rado ću vam ja obrazložiti. Dakle, moju kampanju ne trebate komentirati, moja kampanja je bila javna, transparentna, svima vidljiva, bez obzira na period. Vašoj kampanji nisam vidio. Vidim vas ovdje i vidim rezultate izbora u Ljubuškom. Mislim da rezultati izbora u Ljubuškom poprilično objašnjavaju vaše glasanje za Dom naroda i sada zašto ste postali predsjednik kluba, kojim nije loše napomenuti da predsjednik kluba profesionalizira mandat u odnosu na druge zastupnike. Hvala. Evo se tu što reći. Situacija tako da ovo uopće nije. Znači, da li se pojavlja za ovaj prijedlog što je gospodin Kožu, prošto ima nekih promjena ili nema, nego nema.